Kada govorimo o samoniklom bilju, zapravo govorimo o prirodi općenito. Priroda je sve što nas okružuje i naša planeta Zemlja je toliko bogata i biljnim i životinjskim svijetom da ga mi još uvijek i dan danas upoznajemo. Kad kažemo samoniklo bilje, podrazumijevamo ono bilje koje viđamo na livadama i na slobodnim prostorima, a ne ono što kultiviramo u svojim stanovima, domovima, kućama ili u vrtovima. Međutim, uvijek nekako kada govorimo o tom samoniklom bilju, govorimo i o povijesti svijeta, jer biljke su prvi stanovnici Zemlje. Paprati koje nalazimo po šumama i nekakvim staništima diljem planete su vam bili prvi stanovnici dok još ovdje nije bilo praktički ni životinja, a kamoli ljudskog roda. Tako da nekako sa posebnim poštovanjem i sa zadovoljstvom je raditi sa samoniklim biljem, budući da ono doista ima inteligenciju, nazvati ju nekako vrhunskom ili nadnaravnom. Dakle, svaka biljka koja sama izraste, dovoljno je inteligentna da se u staništu na kojoj je ostalo sjeme, ona sebi iznađe uvjete za život. Mi smo se danas malo odmakli od samoniklog bilja, ali općenito od života u skladu s prirodom, budući da nam je moderni način života donio nekakve i pogodnosti i olakšice, ali i nekakve odvojene stvari koje sad više ne prepoznajemo kao sebi prirodne. Zato nam je super što na Inkluzivnoj farmi radionica samoniklog bilja posvećena je baš ovim stanovnicima naše planete koji su ovdje oduvijek i zauvijek. Priroda naravno ima svoje cikluse. Što je čovjek povezaniji sa ciklusima prirode, to i njegov organizam nekako ljepše, usklađeno živi i raste. Uvijek smo nekako usmjereni na najmlađi naraštaj i njima nekako želimo sve prirodno, sve da bude domaće, da bude nešpricano, da bude kontrolirani nekakav uzgoj, da znamo što jedemo, a zapravo zaboravljamo možda da smo i mi odrasli, samo odrasla djeca koje također trebaju najljepše i najbolje živjeti u skladu s prirodom. Tako da, evo, radionica samoniklog bilja, cijelo vrijeme se upoznajemo i koristimo te blagodati biljaka koje su svuda oko nas, po livadama, po pašnjacima, po travnjacima, pa čak i po gradskim parkovima, a prema kojima se nekad ponašamo kao ili da ne postoje, ili ih ne primjećujemo, ili što je još najgore, smatrat ćemo ih uljezima. Smetat će nam ako nekakva biljčica izraste u našoj kultiviranoj gredici u vrtu koja sad treba imati paradajz. A vama će sad smetat nekakva travka ili neka druga biljka koja se evo zasijala i izrasla uz taj paradajz. Nekako mi je lijepa misao da u prirodi ne postoji ravna linija i u prirodi ne postoji monokultura. I to bi nama rodu trebalo olakšati život i umanjiti ovaj nekakav osjećaj i traganje i trčanje za nekakvim savršenstvom i perfekcionizmom, budući da priroda sve što napravi, sve što stvori, sve što izraste je već samo po sebi savršeno i prirodno. U radionicama našeg samoniklog bilja krenuli smo od ciklusa proljeće, jer nekako cijela priroda se povodi za svojim ciklusima koje smo mi ljudi nazvali godišnjim dobima. Živimo u klimi gdje još uvijek poznajemo sva 4 godišnja doba, a i na kontinentu koji ih još uvijek prepoznaje. Znate da različiti predjeli svijeta posjeduju različite klime, tako da u nekom kraju svijeta nikad neće granuti nekakvo sunce dovoljno da vam izraste stabljika paradajza, dok u nekim predjelima neće rast riža jer je zemlja presuha pa nema uvjete da bi se onako dovoljno vlažno cijelo vrijeme održavala da bi ta biljka isto opstala. Samoniklo bilje vam isto ovisi u kojem predjelu živite, koje će se kulture tamo pojavljivati.